Aștept iubire, climla din generația mea. La gim generația, mă da bol du boli od nas. Da se ne svađaju, da budu složni, da rade, pomognu narodu, domovini, jer Hrvatska će osloboditi putem naroda u domovini. Nažalost, današnje hrvatsko političko vodstvo je komunističko i nije hrvatsko. Među njima ima djelomično Hrvata, oni su Jugoslaveni. Hrvatski su komunisti, Jugoslaveni, oni su za održanje Jugoslaveni, Jugoslavije. Ali navala sa srpske strane je tako jaka da će i oni doći k sebi i vidjeti da Jugoslavija ne može opstajati. Jednog dana ovi komunisti koji su danas Jugoslaveni bit će Hrvati kao što smo bili mi i do oslobođenja hrvatskog naroda mora doći naprosto zato jer se Jugoslavija ne može održati. Jugoslavija je jedna trula tvorevina, jedna tvorevina koju niko neće. Hoće je Srbi, ali ako vladaju njome. Neće Slovenci, neće Hrvati, djelomično neće Crnogorci, neće Makedonci, neće Albanaci. Dakle, hoće samo Srbi, ali Srbi hoće Jugoslaviju, samo uz uvjet da oni imaju svu vlast, a tu vlast neće dobiti. Dakle, nade ima i vi ćete to doživjeti, mi nećemo. Mi smo već stari, dali smo svoj doprinos koliko smo mogli, ali jedno smo mi doprinijeli da smo održali svijeću goruću, nacionalnu Hrvatsku, svjetlo smo održali mi. Mi bismo morali misliti na to da je budućnost onda sigurna ako mi u svomu narodu uspijemo usvijestiti potrebu dobrote, razumijevanja i slobode. I onda ćemo biti dobri Hrvati. I onda će Hrvatska biti sretna. Ako mi Hrvati svakoga drugog Hrvata poštujemo, pa i onda kad se s njime ne slažemo. Ako je to pouka iz naše povijesti, onak nismo u zalud živjeli. Onak ta povijest nas može nešto poučiti. Ako to ne naučimo, nažalost, onda ćemo morati ponavljati pogreške. A ja vjerujem, i to ne želim, nego vjerujem da stvarno među Hrvatima danas postoji više međusobne tolerancije nego ikada u povijesti. I zato vjerujem da ćemo imati slobodnu i pravednu Hrvatsku državu. Ja bi želio poručiti hrvatskom narodu, posebno hrvatskoj mladeži, ako ikada dođe Hrvatska da bude slobodna i da budete hrvatski vojnici, nikada, nikada i nikada nemojte